Osječka osnovna škola Ivana Filipovića već je 22 godine domaćin županijskog natjecanja iz geografije. Ove godine natjecanju je pristupilo čak 90 učenika iz 35 škola Osječko-baranjske županije, no tema naše priče neće biti rezultati samog natjecanja, već način na koji su učenici proveli vrijeme u iščekivanju istih. Teško da bi ovakve disko uvjete mogli na bilo koji način povezati s testiranjem znanja, no upravo se ta kombinacija po treći put događa u Osijeku, a sve je započelo i želje da dvosatnu nervozu zamijeni zabava. Razlog je županijsko natjecanje iz geografije. Bowling, zašto bowling? Pa evo imamo 90 učenika iz 35 škola iz županije koji su sudjelovali na županijskom natjecanju geografije kod nas u školi i sad su oni napisali te testove. I sad jedno sat, dva vremena da ne bi bili toliko nestrpljivi čekati rezultate testova, mi smo ih doveli ovdje u Porta Novu na bowling. Odmah smo odlučili provjeriti što im se više sviđa, geografija ili bowling. Geografija. Zašto? A to je zanimljivije, ovdje sam baca se kugla. Kako ti ide ovo? A loša sam u tom. No bilo je ovdje i oni koji se s bowlingom ne susreću po prvi put. Ovdje srednjak i prstenjak idu u ove dvije, a palac ide u... I kako ti ide? Dobro. Koliko si najviše do sada srušio čunjeva? 10. Znači strajk je pao? Da. Iako su barem privremeno olovke zamijenjene kuglama, ipak je geografija razlog zbog kojeg su se učenici od 5. do 8. razreda okupili ovdje u Osijeku. Je li ima nervoze? Pa ima, da. Svi očekujemo kakvi će biti rezultati. Imaš li neki cilj možda? Pa ne baš. Kako ispadne. Možda državno natjecanje? A ne znam sad. Vidjet ćemo. Neki od ovih učenika gotovo će sigurno završiti na državnom natjecanju, jer dobri rezultati, ne samo na stazi, već i na testiranju, u Osječko-baranjskoj županiji su gotovo pa tradicija. Mi smo 22 godine domaćin županijskog natjecanja geografije i možemo reći da svake godine s naše županije imamo učenika koji idu na državno natjecanje i osvajaju prekrasna mjesta, tako se nadam da će i ove godine netko od njih biti pozvan na državno natjecanje. Poznato je kako u formiranju mlade osobe učenje i sport trebaju ići jedno uz drugo, pa je relaksacija uz bowling savršena potvrda one u zdravom tijelu, zdrav duh i dobri rezultati, nadamo se.